Želite li se provozati električnim automobilom s početka 20. stoljeća, možete to učiniti svake srijede na Zrinjevcu. Projekt Srijedom na struju pokrenut je kako bi se obogatila turistička ponuda grada, ali i promovirala zaštita okoliša. Električna vozila u prošlom stoljeću su bila preteča današnjih vozila konvencionalnih. Sad se ponovo vraćaju na velika vrata, to znači da je potreba za takvim vozilima sve veća i da ih je značajan udio već danas u prometu. Modeli iz 1905. godine i ove replike su potpuno na struji, znači potpuno su ekološki prihvatljivi, ne zagađuju nikako okoliš. Grad Zagreb, kao i svaki veliki grad, brine o zaštiti okoliša i poduzima mjere za smanjenje emisije štetnih plinova. I kvaliteta zraka, ali emisija CO2 u Zagrebu nije toliko velika, no međutim mi bi se željeli približiti, sad ću na pamet reći, otprilike Oslu koji je otprilike na cirka 2 tone po stanovniku, a mi bi željeli biti još i niže. Super, to je spas i nas i planete sve zajedno. Građani i posjetitelji Zagreba srijedom od 10 do 16 sati mogu se vratiti u neka stara vremena i uživati u besplatnoj vožnji kroz centar grada.